i promotri djela Božja čudesna. Job 37. poglavlje, 14. redak. Promatrajte Božja čudesna djela. Pobožni i sposobni ljudi bacaju pogled na vječne stvarnosti, ali ih često ne mogu razumjeti, jer ono što je vidljivo zasjenjuje slavu nevidljivoga. Onaj koji želi biti uspješan u traganju za skrivenim blagom, mora se uzdići iznad onog što je na svijetu, težiti za nečim što je daleko uzvišenije. Njegove sklonosti i sve sposobnosti moraju biti posvećene traganju. Neposlušnost je zatvorila vrata beskrajnim količinama znanja koje se moglo steći iz Biblije. Razumjeti zapravo znači biti poslušan Božjim zapovjedima. Biblija se ne smije prilagođavati predrasudama i sumnjičavostima ljudi. Nju mogu razumjeti samo oni koji ponizno traže istinu da bi je mogli poslušati. Pitaš li se, što trebam činiti da se spasim? Prije početka istraživanja moraš odložiti svoja unaprijed stvorena gledišta, svoje naslijeđene ili stečene zamisli. Ako istražuješ Bibliju da bi obranio svoja mišljenja, nikada nećeš dosegnuti istinu. Istražuj da spoznaš što kaže Gospodin. I dok istražuješ, ako se osvjedočiš, ako uvidiš da tvoja omiljena mišljenja nisu u skladu s istinom, nemoj pogrešno tumačiti istinu da bi je prilagodio svojem vjerovanju, već prihvati svjetlo koje si dobio. Otvori svoj um i svoje srce čudesnim istinama Božje riječi. Prosvjetljeni um koji je sposoban prepoznati i cijeniti nebesko blago izražava vjeru u Krista kao otkupitelja svijeta. Ova je vjera neodvojiva od pokajanja i preobraženja karaktera. Imati vjeru znači naći i prihvatiti blago evanđelja sa svim obvezama koje ono nameće. Nama je potrebno prosvjetljenje Duhom Svetim da bismo prepoznali istine u Božjoj riječi. Prekrasna djela u svijetu prirode ne mogu se vidjeti sve dok ih sunce, rastjerujući tamu, ne obasja svojom svjetlošću. Tako se i blaga Božje riječi ne mogu procijeniti sve dok ih sunce pravednosti ne otkrije svojim blistavim zrakama. Duh Sveti, kojeg je dobra volja beskrajne ljubavi poslala s neba, uzima nebeske činjenice i objavljuje ih svakoj duši koja njeguje bezuvjetnu vjeru u Krista. Njegovom se silom životodavne istine o kojima ovisi spasenje duše urezuju u um i put života postaje tako jasan da nitko ne može skrenuti. Obilje Božjih blagoslova i mir koji samo Krist daje, želim svima u novom danu.